Pozdrav svima, danas ću vam pokazati kako da vam kompjuter radi brže na drugi način. Znači, idemo. Stisnite Delete, Ctrl i Alt. Stisnete. Pojavit će vam se ovakav prozorčić. Ovdje vidite CP u SIG, ovdje PF nešto u SAG, nemam pojma ni ja. Ovdje idete application kada hoćete disk, tu ništa. Idemo na proces. Ovdje, ovako. Evo, na primjer, možemo da isključimo, evo ovo, na primjer, network service. Na primjer, to nešto vi isključite. Samo ne smijete da isključite ovo, Explorer. Onda će sve ikonice da vam nestanu. Znači, to je Explorer, ne smijete, znači, da idete u den proces, jer će da vam se, kako se zove, sve ikonice sklone. I, na primjer, to uklonite, nekoliko tih uklonite. Na primjer, lupam 5, uklonite tih i onda će vam kompjuter normalno brže raditi. Uklonite 7, 8, brže će vam raditi. I to je bilo to. Hvala što ste gledali. Lajkujte, šerujte i subscribeujte se na moj kanal. To je bilo to.